TOS Mašine organizuje dane otvorenih vrata, da zavirimo i vidimo kako to izgleda. Ovdje imamo neke od primjera šta je sve moguće uraditi na svih mašini. U portfoliju TOS Mašine, Long Style, New Way brand, španski brand, erozimata ona. I ono zašto smo danas i ovdje jeste Manorin, gdje imamo prezentaciju KMX 520, uživo kako izgleda.